A ti ideš nekud? A znaš voziti, znaš? Aj tate vidi kako znaš upaliti. Jao. A ti nije uspjelo, a? Ajde vidim. Bravo. Bravo, pa ti baš znaš. A gdje je gas? Eto, ajde vidim kako. Znaš. Alo, gas, ja? Oooo. A ti baš znaš voziti? Ja. Ko te je naučio? Ti. Ovdje sviraš. Ja? A gdje žmigavci daju? Ovdje. Bravo. Ako ovdje tamo, a ovdje. Gdje sad ugasi auto? Svaka čast. Pa ti si pravi šofer.